Dame i gospodo, dobar dan svima. Sve vas pozdravljam u sklopu provedbene radionice za korisnike bespovratnih sredstava, poziva Integrator. Evo, nažalost, s obzirom na epidemiološke prilike koje nam ne dopuštaju održavanje ove radionice uživo, radionica se snima online. Ja sam Gordan Terzić, voditelj službe za praćenje provedbe projekata u sektoru za bespovratne potpore IRI i u sljedećih približno 45 minuta do sat vremena proći ću s vama najbitnije aspekte koji se tiču provedbe projekata iz ovog poziva. Glavni ciljevi radionice, naravno, upoznavanje s ključnim aktivnostima provedbe, odmah naglasiti najbitnije stvari vezane uz pravodobno planiranje vaših obveza, istaknuti upravo te vaše ključne ugovorne obveze, upozoriti na potencijalne greške kako bi ih prevenirali i izbjegli i naravno demonstrirati sva ova spomenuta pravila na konkretnim primjerima. Što se tiče tema, u osnovnom dijelu ćemo kratko ponoviti koje su to ugovorne strane, s obzirom da ste se dijelom tokom procesa vrednovanja već upoznali sa ulogama posredničkih tijela. Govorit ćemo nešto o platformi e-fondovi putem koje se gotovo sva komunikacija odvija. Isto tako na jednom mjestu ćete imati dokumente i rokove za dostavu ključnih dokumenata, a potom ćemo se u stručnom dijelu osvrnuti na nabavu, financijsko planiranje, izvještavanje, izmjene ugovora, rizike, spremanje dokumentacije, provjere na licu mjesta i naravno, ništa manje važno, pravila vidljivosti. Korisnik ugovor potpisuje s posredničkim tijelima razine 1, to je Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta, i posredničkim tijelom razine 2, a to je HAMAG BICRO. Neki od vas su već krenuli s provedbom, neki od vas su već potpisali i ugovor, neki će tek potpisati ugovor, neki su možda krenuli s provedbom, ugovor nisu potpisali. Neovisno o tome, ukoliko ugovor još niste potpisali, zaprimit ćete 3 primjerka ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava, potpisat ćete sva 3, te ćete ih potom jedan vratiti u Ministarstvo gospodarstva, jedan vratiti u HAMAG BICRO, a jedan zadržati za sebe. Ključnu ulogu u dosadašnjoj komunikaciji tokom vrednovanja i ugovaranja ste imali podjednako sa HAMAG BICROM i sa Ministarstvom gospodarstva, jer je HAMAG BICRO radilo prve faze vrednovanja, dok je Ministarstvo gospodarstva radilo samu izradu ugovora i nekakve pripremne radnje, dok nakon potpisa ugovora gotovo isključivo komunicirate sa vašim voditeljima projekta ispred HAMAG BICRA, što ne znači da vas možda neće kontaktirati osoba iz Ministarstva gospodarstva i poduzetništva ukoliko je to potrebno. To je točnije Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, isprike, krivi naziv. Platforma e-fondovi je nešto što je relativno novo za sve korisnike i prijavitelje na EU projektima. To je platforma kojom se pristupa putem interneta, putem vjerodajnica, bilo da su to tokeni, bilo da su to mobilne aplikacije ili neki drugi način i poput FINInih certifikata. Sva, odnosno gotova sva komunikacija tokom provedbe se odvija putem navedene platforme i iznimno u slučaju da navedena platforma nije dostupna zbog određenog kvara, moguće je komunicirati i na druge načine, pošte, maila ili osobnom dostavom određenih dokumenata. Ovo su na jednom slajdu svi ključni dokumenti i rokovi za dostavu. Već po potpisu ugovora vi možete poslati takozvani nulti ili početni zahtjev za nadoknadom sredstava u kojem prijavljujete troškove isključivo nastale i plaćene prije potpisa ugovora. Ukoliko ste s provedbom krenuli odmah po predaji projektne prijave, uglavnom ukoliko ste krenuli prije potpisa ugovora. Zahtjev za predujam možete dostaviti odmah po potpisu ugovora ili u bilo kojem trenutku tokom provedbe. Da se vratim na trenutak na nulti ZNS, on se može dostaviti dakle, odmah po potpisu ugovora pa sve do isteka prva 3 mjeseca, jer nakon toga dolazi prvi redovni ZNS. Treća točka, plan nabave. Dostavlja se 10 radnih dana od potpisa ugovora.
Početni plan ZNS-ova dostavlja se 10 dana, dakle ne kalendarskih dana, već dana od potpisa ugovora. Već spomenuti ZNS, to je izvješće o napretku, se dostavlja kvartalno istekom svaka 3 mjeseca od datuma sklapanja ugovora s rokom 15 dana od ta 3 mjeseca. Razlika u odnosu na međuizvještaje, završni ZNS se dostavlja 30 dana od završetka razdoblja provedbe projekta, dakle nešto dulji rok u odnosu na ova međuizvješća. Ukoliko prihvatljivi troškovi na projektu premašuju 1,5 milijuna kuna, potrebno je dostaviti revizorsko izvješće koje se dostavlja zajedno sa završnim ZNS-om. Obavijesti o izmjenama najbolje ih je slati odmah po saznanju za okolnosti koje utječu na izmjenu ugovora, a ukoliko su izmjene vezane uz troškove, vrlo je bitno izmjenu poslati najkasnije sa ZNS-om u kojem se potražuju troškovi vezani uz predmetnu izmjenu. I za kraj, vaša obveza izvještavanja ne ističe sa završetkom provedbe i dostavom završnog ZNS-a, već se u razdoblju 3 ili 5 godina, ovisno o veličini korisnika, dostavljaju izvješća nakon provedbe, gdje se prvenstveno izvještava o ostvarenju pokazatelja i eventualnim promjenama vezanim uz vlasništvo samog korisnika ili vlasništvo imovine nabavljene kroz projekt. Jedna od prvih obveza po sklapanju ugovora je izrada plana nabave. Svrha izrade plana nabave je prije svega sprječavanje umjetne podjele nabava, određivanje primjenjivog postupka nabave sukladno procijenjenoj vrijednosti nabave. Bitno je naglasiti da se u plan nabave upisuju sve nabave, kako one koje su planirane u budućnosti, tako i one koje su možda prethodno završene ukoliko ste krenuli s provedbom prije potpisa ugovora. Dakle, sve nabave koje su navedene kroz proračunske stavke obrasca A. Rok je već spomenut 10 radnih dana i u slučaju potrebe plan nabave se može ažurirati tokom provedbe. Kada govorimo o umjetnoj podjeli predmeta nabave, možda je najjednostavniji slučaj ili primjer nabavka računala i printera, pri čemu računala su procijenjene vrijednosti 100.000 kuna, a printeri procijenjene vrijednosti 120.000 kuna. Dakle, iako oni samostalno po procijenjenoj vrijednosti ne premašuju prag za javnu objavu, a radi se o srodnim predmetima nabave i svakako je preporuka da se navedeni predmeti nabave objedine ili ukoliko se nabavljaju zasebno da se nabave po transparentnijem postupku jer u sumi prelaze prag za javnu objavu. Nešto detaljnije o nabavi će biti riječi i na kasnim slajdovima. Početni plan dostave ZNS-ova, to je početni plan zahtjeva za nadoknadu sredstava, je jedan poprilično jednostavan dokument gdje vi unutar sučelja e-fondovi u na to propisanom obrascu upisujete plan dostave vaših budućih ZNS-ova i eventualno predujma ukoliko ćete ga potraživati, zajedno s pripadajućim iznosima koje planirate potraživati kroz te izvještaje ili ZNS-ove. Rok za dostavu tog početnog plana je već spomenut, 10 dana od stupanja ugovora na snagu. Početni plan dostave ZNS-ova nije obvezujuć u smislu budućeg povlačenja sredstava, odnosno ukoliko ste predvidjeli sa drugim ZNS-om potraživati 1 milijun kuna, a vi potražujete 1.200.000 kuna, neće vam niko oduzeti pravo na povlačenje i tih dodatnih 200.000 kuna, ali uvijek sugeriramo da probate biti što realniji u procjenama povlačenja sredstava kako bi Ministarstvo financija moglo rezervirati dovoljna sredstva za plaćanje. Zahtjev za plaćanje predujma je opcionalan, korisnik ga može zatražiti u bilo kojem trenutku tijekom razdoblja provedbe projekta. Postoje dvije mogućnosti za korištenje predujma. Maksimalni iznos od 40% se može zatražiti uz uvjet dostave bankarske garancije, koja treba glasiti na posredničko tijelo razine 1, ali dostavlja se prvo u HAMAG BICRO i rok važenja te bankarske garancije je 120 kalendarskih dana od datuma završetka razdoblja provedbe projekta.
40% je naravno maksimalan iznos koji se može tražiti putem bankarske garancije. Ukoliko je vama dovoljan i nešto niži iznos, onda sukladno tome umanjujete i potreban iznos bankarske garancije na iznos bespovratnih sredstava koji vam je potreban, odnosno koji ćete tražiti. Ukoliko vam možda bankarska garancija ne predstavlja odgovarajući instrument osiguranja, preskup vam je, neodgovarajuć vam je ili vas kreditno, to jest likvidno veže, možete koristiti i zadužnicu kao sredstvo osiguranja, ali u tom slučaju maksimalni iznos predujma koji možete potraživati je 10% iznosa bespovratnih sredstava projekta. Navedena dva instrumenta nije moguće kombinirati, dakle da tražite i 40% putem bankovne garancije i 10% putem zadužnice, moguće je koristiti isključivo jedan instrument i naravno isplaćeni predujam je potrebno opravdati najkasnije do završnog ZNS-a, u suprotnom ćemo biti primorani zatražiti vas povrat sredstava koja nisu opravdana. Kada govorimo o nabavama, bitno je naglasiti da je ključni izvor nepravilnosti i financijskih korekcija na projektu upravo neispravno proveden postupak nabave. Zato na svakoj prezentaciji poseban naglasak stavljamo na nabave, na prilog vašeg ugovora koji se zove postupci nabave za osobe koji nisu obveznici Zakona o javnoj nabavi, te preporučamo da ga detaljno pročitate i da zaista slijedite opise, preporuke i procedure koje su u tom prilogu navedene kako bi izbjegli rizik neprihvatljivih troškova i financijskih korekcija. Što prije počnite s planiranjem nabava. Već smo spomenuli rok za dostavu plana nabave, već smo spomenuli da vodite računa o izbjegavanju umjetne podjele nabava, dakle govorili smo o primjeru računala i printera. Plan nabave ukratko sadrži nekakve osnovne informacije o nabavama na projektu, dakle vrstu postupka, procijenjene vrijednosti, kriterije, period u kojem se nabava planira izvršiti i tako dalje. Kada razmišljate o početku provedbe projekta i ukoliko još niste došli do faze provedbe, a Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja, to je PT1, vas pita o datumu početka provedbe projekta, vodite računa da se početkom općenito smatra zakonski obvezujuća obveza za naručivanje dobara ili usluga ili bilo koja druga obveza koja ulaganje čini neopozivim, to jest u prijevodu potpis ugovora, izdavanje narudžbenice, izdavanje računa i sl. Koliko ste primjerice potpisali ugovor ili dobili račun koji je datiran sa, 10.10. u tom slučaju nemojte slučajno staviti početak provedbe kasnije od tog datuma jer vam troškovi koji proizlaze iz navedenog ugovora ili računa ne mogu biti prihvatljivi. Sama provedba projekta, to vjerujem da već i znate, ne smije započeti prije predaje projektnog prijedloga, ali ne može ni završiti prije potpisa ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava. Pri čemu se priprema natječajne dokumentacije ne smatra početkom provedbe projekta, tako da se ne morate brinuti oko toga. Naravno da je priprema natječajne dokumentacije morala prethoditi predaji projekta. Troškovi pripreme te dokumentacije malo prije spomenute, prihvatljivi su naravno od datuma objave poziva na stranicama e-fondovi i greška koju u zadnje vrijeme sve češće uočavamo je situacija gdje se priprema dokumentacije projektnog prijedloga, to jest u prijevodu pisanje projekta i upravljanje projektom, sklapaju u isto vrijeme, to jest nalaze se na istom ugovoru i narudžbenici. I onda tu često imamo problem ukoliko je taj ugovor, a normalno da je s obzirom da uključuje pisanje projekta, ukoliko je taj ugovor prije predaje projekta. Jer jedina iznimka vezana uz prihvatljivost troškova je ona za pripremu natječajne dokumentacije, to je dokumentacije projektnog prijedloga. Jedino ti troškovi mogu nastati prije predaje projekta, ali troškovi provedbe projekta mogu nastati tek od početka provedbe projekta pa
vodite računa da nemate te troškove na istom ugovoru ili narudžbenici to. Tako da vam ne bi kasnije bili neprihvatljivi. Tokom provedbe susretati ćete se sa terminima ex ante i ex post pregled. Krenut ćemo od ovog drugog. Ex ante pregled je pregled cjelokupne dokumentacije određene nabave prije nego što vi tu nabavu objavite. To je na neki način preventivan pregled kojim se vama olakšava, to jest na koji se vama ukazuje na eventualne greške u dokumentaciji koje bi mogle dovesti do nepravilnosti. HAMAG BICRO, to jest voditelj projekta, će vama po zaprimanju plana nabave dostaviti informaciju o nabavama koje možete poslati na taj ex ante pregled. Ex ante pregled je opcionalan, vi ne morate nužno slati dokumentaciju na pregled, ali ja svakako preporučam da ju pošaljete kako bi kasnije izbjegli probleme. Jer kada jednom provedete nabavu, potom slijedi takozvani ex post pregled, ne nužno za sve nabave, ali za većinu većih, a ex post pregled je zapravo pregled cjelokupnog postupka nabave od pripreme, to jest od objavljene dokumentacije za nabavu, to jest poziva na dostavu ponude, preko evaluacije projektnih prijava pa do, ne projektnih prijava, već evaluacije ponuda pa do potpisa ugovora. Ex post pregled, u slučaju da se tokom istoga utvrde određene nesukladnosti, može rezultirati nepravilnostima i financijskim korekcijama i baš zato je uvijek preporučljivo slati dokumentaciju prije objave na ex ante pregled. Što se to zapravo provjerava tokom ex ante i ex post pregleda, malo prije smo definirali. Ono što uvijek valja naglasiti je da neovisno o komentarima na ex ante komentarima na dokumentaciju, vi kao korisnici ste apsolutno odgovorni i za kvalitetu i za valjanost postupka nabave. Komentari, to jest preporuke koje dobijete na vašu dokumentaciju nisu obvezujući, ali svakako sugeriramo da ih uvažite kako bi potencijalno izbjegli probleme. S obzirom na period objave ovog poziva i nešto duži period do potpisa ugovora, u međuvremenu su se izmijenile verzije priloga za nabavu za neobveznike Zakona o javnoj nabavi. Pa tako imamo verzije po 5.0, 6.0 i 6.1 verziji zajedničkih nacionalnih pravila. U nastavku ćemo opisati koje su to osnovne razlike između tih verzija, ali ono što je zajedničko svim tim verzijama su načela. Vi ćete inače prije potpisa ugovora biti pitani ili ste već možda i pitani o tome koju verziju ćete odabrati, pa svakako provjerite detaljno koja vam je možda više odgovarajuća za potrebe vašeg proračuna. No kako god, u sve tri verzije su načela identična. Načelo izbjegavanja sukoba interesa, načelo razmjernosti, načelo jednakog postupanja i zabrane diskriminacije i načelo racionalnog i ekonomičnog trošenja sredstava. Evo i osnovnih razlika između navedenih priloga. Razlike su prvenstveno vezane uz pragove. Mi u suštini imamo dva osnovna postupka nabave. Postupak nabave s jednim ponuditeljem koji je zapravo krajnje jednostavan, gdje nemamo niti objave nabave, niti imamo skupljanja više ponuda, već je dovoljno s odabranim dobavljačem sklopiti ugovor, poslati mu narudžbenicu ili jednostavno zaprimiti račun i platiti ga ukoliko procijenjena vrijednost tih stavaka ne prelazi 150.000 kuna. Dakle, ukoliko je procijenjena vrijednost nabave do 150.000 kuna, uključujući 150.000 kuna, možete provesti postupak nabave s jednim ponuditeljem, pri čemu naglašavam da je potrebno voditi računa i o eventualnoj umjetnoj podjeli predmeta nabave i kako bi se možda izbjegao ovaj prag, što naravno nije dopušteno. S druge strane, postupak nabave s obveznom objavom na stranici strukturni fondovi
se objavljuje za sve nabave iznad 150.000 kuna, a objasnit ćemo kasnije u nastavku kako taj postupak teče. Za razliku od postupka nabave s jednim ponuditeljem i postupka nabave s obveznom objavom, ostali posebni postupci nabava ne ovise o procijenjenoj vrijednosti, već u određenim iznimnim slučajevima je moguće provesti opet postupak nabave s jednim ponuditeljem, iako je možda procijenjena vrijednost iznad 150.000. Dakle, to su nekakvi specifični troškovi za koje nije moguće ostvariti nadmetanje na tržištu, poput nekakvih različitih davanja jedinicama lokalne samouprave, pa primjerice sudjelovanje na točno određenim sajmovima, troškovi određenih patenata, licenci koje mogu izdavati samo određena tijela i nikoja više i slično. Sve te posebne situacije ćete naravno morati dokazati ukoliko želite na neki način izbjeći postupak nabave s obveznom objavom, a po iznosu bi ta nabava recimo ulazila u taj postupak. Prilozi po verzijama 6.0 i 6.1 zajedničkih nacionalnih pravila su postavile pragove nešto više, pa je tako postupak nabave s jednim ponuditeljem za robe i usluge do 200.000 kuna, kod radova je to do 500.000 kuna, a postupak nabave s obveznom objavom iznad 200 i 500.000 kuna. Kao što vidite, ovdje su pragovi nešto viši, možemo uvjetno reći i prihvatljiviji za korisnika, to jest korisnik ima veće manevarske mogućnosti za određene nabave provesti po jednostavnijem postupku, ali i dalje tu treba promatrati kako umjetnu podjelu predmeta nabave, tako i sve ostale zakonitosti koje sam malo prije spominjao. Evo i na idućem slajdu ponovno ovog rezimea o kojem sam pričao. Postupak nabave s jednim ponuditeljem. NOIN, to je neobveznik Zakona o javnoj nabavi, odabire gospodarskog subjekta s kojim će sklopiti ugovor ili kojim će poslati narudžbenicu, nema nikakvih ograničenja, nema objave. Dok s druge strane postupak nabave s obveznom objavom se sastoji od ovih koraka. Korisnik objavljuje poziv na dostavu ponude na stranici strukturnifondovi.hr. Poziv se može uz navedenu objavu poslati na 3 ili više gospodarskih subjekata. Odmah naglašavam kako je potrebno zaista poslati na minimalno 3 gospodarska subjekta poziv ukoliko se odluči na paralelno slanje poziva uz objavu. Dakle, objava svakako mora biti na stranici strukturni fondovi, a ukoliko se šalje poziv, onda ga je potrebno poslati na minimalno 3 gospodarska subjekta. Po objavljenom pozivu pristižu vam ponude, vi ih otvarate, ocjenjujete, sastavljate zapisnik o otvaranju i ocjenjivanju, sastavljate odluke o odabiru, odbijanju, šaljete ih odabranim ili odbijenim ponuditeljima, te potpisujete ugovor sa odabranim ponuditeljem. Ova procedura je identična neovisno o prilogu koji koristite. Poziv na dostavu ponuda, koji se prije u prethodnim verzijama, možda vam je poznat i naziv zvala dokumentacija za nadmetanje ili dokumentacija o nabavi, sadrži sljedeće informacije, to jest uvjete. Naziv naručitelja te kontakt podaci naručitelja, opis predmeta nabave s tehničkim specifikacijama, troškovnik, kriterij za odabir ponude, dakle najniža cijena ili možda ekonomski najpovoljnija ponuda, rok i mjesto izvršenja predmeta nabave, rok i adresu za dostavu ponude, te ostali uvjeti. Kada govorimo o roku za dostavu ponude, minimalni rok je 8 kalendarskih dana i to 8 punih kalendarskih dana, pa tu zaista budite oprezni da potencijalnim ponuditeljima ne uskratite mogućnost dostave ponude od 8 dana. Što se tiče ostalih uvjeta, možete propisati uvjete sposobnosti, dakle pravne i poslovne, ekonomske i financijske, tehničke i stručne, a kriterij za odabir smo već spomenuli. On može biti ili najniža cijena, gdje je sve jasno, dakle odabirete ponuditelja koji ima najnižu cijenu uz zadovoljenje svih ostalih uvjeta koje ste propisali, a u slučaju da se radi o ekonomski najpovoljnijoj
ponudi vi ćete uz cijenu uvesti i druge kriterije koje ćete ocjenjivati, ali svakako je bitno jasno ih kvantificirati, jasno opisati koliko svaki od tih kriterija donosi bodova. Ukoliko ćete ih na neki način ponderirati, onda opisati u pozivu na dostavu ponude kako ćete ih ponderirati u odnosu na što. Dakle, bitno je egzaktno i vrlo jasno definirati što se to boduje, s koliko bodova i kako će to kasnije biti ocjenjivano i valorizirano. Već smo spominjali posebne postupke nabave, pa evo i nešto detaljnijeg slajda. Govorimo o iznimnim situacijama, primjerice žurno postupanje, primjerice situacije gdje se ne može prikupiti više ponuda na tržištu, pa i situacije gdje se dodatno ugovaraju nekakvi radovi, roba ili usluge koji su nužni za završetak ugovora, ali tu zaista budite oprezni, to je zapravo najčešće slučaj kod radova, a ne toliko kod roba ili usluga, ali u tim slučajevima ako idete na navedenu opciju, pazite da ne premašite 50% osnovnog ugovora o nabavi u slučaju do ugovaranja. No čak i u slučajevima do ugovaranja nižim od 50% postavlja se potencijalni problem transparentnosti i nejednakog tretmana, tako da izmjene ugovora o nabavi nikad ne preporučamo, pogotovo u kontekstu povećanja ili smanjenja opsega roba, usluga ili radova koji se traže. Koje su nam to najčešće pogreške ili nepravilnosti koje se javljaju? Umjetna podjela nabave koju sam već opisao u više navrata, pa se tu ne bih zadržavao. Prekratki rokovi za dostavu ponuda. Mislim, rijetko tko će promašiti rok od 8 dana jer je jasno naveden, ali imamo situacije kada nam korisnici propišu rok od 8 dana, ali on ne istekne sa ponoći zadnjeg dana, već primjerice sa 14 ili 15 sati tog dana, to znači 8. dana, to znači da ponuditeljima nije dana mogućnost punih 8 kalendarskih dana za dostavu ponude, pa evo to je jedan primjer potencijalne nepravilnosti. Zatim slučaj gdje vi produljite rokove za zaprimanje ponude i možda pošaljete tu informaciju na 3 adrese kojima ste slali direktno pozive na dostavu ponude, ali to ne objavite istovremeno na strukturnim fondovima. U slučaju da vas netko od potencijalnih ponuditelja da vam postavi pitanje, a vi to pitanje odgovorite samo njemu, a ne objavite odgovor na stranicu strukturnih fondova. Zatim, ukoliko ne navedete u pozivu na dostavu ponuda mogućnosti izmjene ugovora, pa kasnije ugovor mijenjate, a niste to zapravo predvidjeli. Nedostatna definicija predmeta nabave, nešto rijeđi slučaj ukoliko zaista predmet nabave opišete na nejasan i način na koji ponuditeljima nije jasno što trebaju nuditi. Robne marke je zaista učestala greška, svakako izbjegavajte bilo kakvo korištenje robnih marki ili brendova, a ukoliko ih već navodite, onda svakako stavite izraz ili jednako vrijedno, ali pojasnite što ta jednako vrijednost znači. Dakle, nije dovoljno upisati samo određenu marku ili jednako vrijedno, već i opisati značajke te jednako vrijednosti. Isto tako, s druge strane, ponekad su tehničke specifikacije toliko detaljno i restriktivno napisane da jasno aludiraju na određeni proizvod na tržištu, pa je to isto potrebno izbjegavati. Nerazmjerni uvjeti sposobnosti su također potencijalna nepravilnost, jer ukoliko nabavljate određen predmet nabave koji nije previsoke vrijednosti, a potom tražite iznimne iznose, to jest povelike iznose jamstva ili dokazivanja nekakve financijske ili tehničke sposobnosti, to je također nepravilnost u kontekstu nerazmjernosti. Pa jednom kada dođete do evaluacije u slučajevima kada propustite tražiti pojašnjenje ponude i prihvatite ponudu iako ona možda ne ugovara ili ne možete sa sigurnošću utvrditi da li odgovara svim traženim uvjetima, ukoliko prihvatite dakle tu ponudu, a ona nije u skladu s pozivom, ukoliko dopustite ponuditeljima značajnu izmjenu ponude
tijekom pregleda i ocjene ponuda, dovodeći ih na taj način u povoljniji položaj u odnosu na druge ponuditelje. Ono isto što se često događa je da se ponuda pojašnjava tek nakon potpisa ugovora, dakle vi ste trebali prije potpisa ugovora uvjeriti se kako ponuditelj zadovoljava svim traženim uvjetima, ali vi ste, ajmo to tako reći, naslijepo potpisali ugovor s njim i tek kasnije se u to uvjeravali. Dakle, i to je nepravilnost. Ukoliko mijenjate određene uvjete poziva na dostavu ponuda tijekom i nakon okončanja postupka, zapravo tolerirajući nezadovoljavanje određenih uvjeta potencijalnih ponuditelja tokom evaluacije. Jamstva su isto česta greška, nemojte ih propisivati prerestriktivno u pogledu rokova iznosa, jer kasnije ćemo se svakako uvjeriti da su vam tražena jamstva u propisanom obliku, u propisanom roku, u propisanom iznosu zaista i dostavljena. I kasnije, tokom provedbe, isto tako ukoliko se smanjuje opseg usluga, roba ili radova u odnosu na propisani predmet nabave, dakle ukoliko ste tražili određenu količinu određenog predmeta nabave, onda je bitno da vaš dobavljač tu količinu i ispuni, to jest dostavi. Imamo isto tako i produljenje rokova isporuke, koji su iznimno dopušteni u slučaju zaista nepredvidivih situacija. U slučaju da mijenjate uvjete plaćanja u odnosu na poziv na dostavu ponuda i ugovor na način kojim bi se pogodovalo dobavljaču, dakle nije nam problem ukoliko pod navodnicima zakinete dobavljača kasnijim plaćanjem, ali ukoliko mu omogućite povoljnije uvjete plaćanja, primjerice da mu platite avans ili da mu platite ranije od roka koji ste definirali pozivom, to predstavlja nepravilnost. Isto tako, ukoliko dodatnim ugovorima značajno mijenjate određene odredbe koje su primjerice bile predmet ocjenjivanja ili koje su bile predmetom uvjeta sposobnosti, to jest predmetom isključenja prijavitelja, ponuditelja, da su vam bile poznate u tom trenutku. To su također razlozi za isključenje, dakle uvijek je potrebno detaljno konzultirati poziv na dostavu ponuda u slučaju izmjena ugovora, kako se ne bi doveli u situaciju da mijenjate odredbe koje bi dovele do neprihvaćanja ponuditelja ili do drugačijeg bodovanja ponuditelja. Kada govorimo o prijevarama, to je zaista ozbiljna situacija i to je svjesno, to jest namjerno prikrivanje informacije ili lažno prikazivanje informacija kako bi se stekla neopravdana imovinska korist putem EU fondova. Razlika između prijevare i nepravilnosti je upravo u namjeri, dok je sukob interesa s druge strane situacija gdje uslijed određenih poveznica između naručitelja i dobavljača, to jest ponuditelja pa kasnije dobavljača, taj dobavljač ima povlaštene informacije ili jednostavno koristi informaciju povezanosti s naručiteljem, bilo preko fizičkih, bilo preko pravnih osoba, i mi zaista proučavamo putem naših baza i aplikacija eventualnu povezanost poduzeća prilikom nabave, bilo preko fizičkih i pravnih osoba, i ukoliko ju utvrdimo, možemo i to naravno problematizirati. Ovo su stope financijskih korekcija ovisno o pojedinim nepravilnostima. Kao što vidite, najozbiljnije nepravilnosti su izostanak objave i umjetna podjela predmeta nabave. Naravno, ne moramo ni spominjati da su i sukob interesa i prijevara prethodno spomenuti podložni 100% korekciji. Ostale nepravilnosti variraju od nekih 1, 2 pa do 25%. Ovdje su u nastavku taksativno pobrojane, a smjernice o financijskim korekcijama postaju kasnije sastavni dio vašeg ugovora, pa vidite da primjerice skraćivanje rokova za dostavu ponude može dovesti do 25% financijske korekcije, diskriminatornih kriterija i također, i tako dalje, kako ih ne bi sada pojedinačno nabrajao. Vidite koliko se zapravo radi o ozbiljnim financijskim posljedicama
ukoliko prekršite određene odredbe provođenja nabave. Vidite i na dnu već spomenutu prijevaru i sukob interesa u iznosu 100% korekcije, o čemu zapravo pričamo. Ukoliko prijavite trošak od 100.000 kuna, umanjit će vam se za 25, 10, 5 ili 100%, ovisno o težini počinjene nepravilnosti. Za kraj, vaše obveze su provesti transparentan postupak nabave, ukoliko je to primjenjivo, paziti na srodnost predmeta nabave, ukoliko tražite određena pojašnjenja od ponuditelja, to odraditi u što kraćem roku, svima im omogućiti mogućnost nadopune ponude ukoliko se radi o istovjetnim situacijama, paziti na rokove, čuvati dokumentaciju jer ćete ju kasnije morati slati u HAMAG BICRO na detaljni pregled. Ukoliko neka dokumentacija bude nedostajuća, to također može biti popriličan problem. I to bi više manje bilo to što se tiče nabava. Sljedeća bitna cjelina je izvješćivanje i pravdanje izdataka. Naravno, osnovni instrument, osnovni izvještaj je zahtjev za nadoknadom sredstava. ZNS se priprema i podnosi putem već spomenutog sustava e-fondovi. Korisnik prilaže dokumentaciju povezanu s nastavkom i plaćanjem troškova. Kao što sam već spominjao, ZNS-ovi se dostavljaju kvartalno. U narednih nekoliko slajdova pričati ću isključivo o troškovnoj komponenti ZNS-a, ali u ZNS-u naravno osim troškova prijavljuje se i napredak po aktivnostima i ostvarenje pokazatelja kako navedeni aspekt ne bi zanemarili. Da se vratimo na ovaj slajd. HAMAG BICRO kao PT2 ima 30 dana za provjeru i odobravanje ZNS-a. U slučaju da se radi o završnom ZNS-u, taj rok je 60 dana. Od korisnika se može zatražiti dostava dodatne dokumentacije. Nakon odobrenja ZNS-a, rok za izvršenje plaćanja korisniku je 30 dana od isteka roka za provjeru ZNS-a. Plaćanje vrši PT1, to je Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Prihvatljive kategorije troškova bile su definirane pozivom, to jest uputama za prijavitelje. U sklopu potpora za inovacije procesa i organizacije poslovanja nabrojeno je ovih 6 osnovnih kategorija. Naravno, mi ćemo slijediti ugovor i poštivati ono što je vrednovanje ocijenilo prihvatljivim, ali bitno je u slučaju izmjena ugovora i uvođenja nekakvih novih troškova da se i dalje vodite naravno prihvatljivim kategorijama troškova. Uz prethodno spomenute kategorije na vašem projektu su prisutne i potpore male vrijednosti, ispod nabrojane i ukoliko ćete uvoditi nove troškove, naravno bilo kakvo uvođenje novih troškova ne može se izvršiti samo tako, o tome ćemo pričati na sljedećim slajdovima, ali ukoliko ostale uvjete zadovoljite i dalje oni moraju biti u skladu s prihvatljivim troškovima sukladno uputama za prijavitelje. Trošak rada na projektu se izračunava temeljem pojednostavljene metode, pomoću metode pojednostavljene mogućnosti financiranja, gdje je maksimalni broj sati prijavljen po osobi za godinu provedbe projekta maksimalno 1720, vi u svakom ZNS-u prijavljujete broj odrađenih sati pojedine osobe u navedenom periodu. Broj sati se množi sa satnicom koja je definirana ugovorom i ona je fiksna. Što vi to dostavljate kako bi pravdali troškove plaće? Ugovore o radu novozaposlenih osoba na projektu, popis zaposlenika koji rade na projektu. Navedeni popis se dostavlja na početku provedbe, ali i ukoliko se mijenjaju određene osobe na projektu tokom provedbe, potrebno ga je ažurirati sa svakom izmjenom. Izjave o radu, relativna novost u odnosu na neke prethodne natječaje. Više nemamo detaljne pojedinačne timesheetove za svaku osobu i za svaki mjesec, već jednu generalnu izjavu o radu, vidjet ćete kasnije kako ona izgleda, gdje se u sklopu iste izvještava o broju odrađenih sati,
pojedine osobe u određenom periodu. Svaki od partnera u konzorciju na integratoru sastavlja izjavu o radu za sebe. U ZNS, vrlo bitno, ne treba dostavljati platne liste i dokaz o isplati plaće jer se radi o ovoj pojednostavljenoj mogućnosti financiranja. Kako izgleda popis zaposlenika? Dakle, to je formular, to je obrazac koji ćete dobiti u uvodnoj poruci. Kao što vidite, sadržava popis svih zaposlenika zajedno sa pripadajućim razdobljem rada na projektu i određenim bilješkama te dokumentacijskim dokazima, ugovorima i aneksima ugovora o radu. Izjava o radu, kao što sam rekao, za razliku od dosadašnjih vremenika ili timesheetova, je jedan dokument po MSP-u koji sadrži u suštini popis zaposlenika, povezanih naravno sa svojom stavkom troška iz ugovora, te broj određenih sati u izvještajnom razdoblju na aktivnostima projekta. Obrazac ove izjave će vam također biti dostavljen zajedno sa uvodnom porukom. S obzirom da su u zadnje vrijeme poprilično aktualne mjere HZZ-a povezane sa COVID krizom, bitno je naglasiti da ukoliko koristite te mjere za vaše zaposlenike, ne možete istovremeno koristiti i bespovratna sredstva iz predmetnog poziva. Dakle, navedene dvije mjere nije moguće kombinirati. Ukoliko koristite mjere HZZ-a, za te mjesece ne možete potraživati troškove plaće kroz projekt. Neizravni troškovi se izračunavaju u odnosu na troškove osoblja, fiksno 15%. Izračun je poprilično jednostavan, odnosno vrši se automatski u sustavu e-fondovi. Ovisno o prijavljenim troškovima plaća, sustav sam obračunava stopu od 15% na njih i navedeni troškovi se ne moraju pravdati posebnim računima, izvodima ili bilo čim ostalim, niti se moraju posebno računovodstveno voditi. Amortizacija instrumenata i opreme je prihvatljiva u opsegu i razdoblju u kojem se koristi za projekt, te naravno u skladu s relevantnim nacionalnim računovodstvenim pravilima i računovodstvenom politikom korisnika i naravno potražuju se proporcionalno korištenju dugotrajne imovine. Amortizacija nije prihvatljiva ukoliko je kupnja te opreme sufinancirana već bespovratnim sredstvima iz bilo kojeg javnog izvora, uključujući EU fondove, to jest ESI fondove. Potrebna dokumentacija kojom se pravda amortizacija je kartica osnovnog sredstva, konto kartica troška amortizacije ili kartica ispravka vrijednosti, te odluka o stavljanju osnovnog sredstva u upotrebu. Naravno, vama će za bilo kakva eventualna pitanja ili nejasnoće za bilo koji aspekt biti na raspolaganju kako voditelj projekta, tako i financijski stručnjak i moći ćete mu se slobodno obratiti za sve ove teme. Kod troškova roba i usluga popratna dokumentacija je klasična, ugovori s dobavljačima ili narudžbenice te ponudbeni troškovnik ako je primjenjivo. Račun i izvod su zapravo ključni dokumenti temeljem kojih pravdate troškove. Dokaz o primitku robe, bilo da su to fotografije, potvrde o isporuci ili nekakvi primopredajni zapisnici kako bi se uvjerili da je roba ili usluga zaista isporučena. Naravno, ukoliko prijavljujete troškove vezane uz za koje je provedena javna nabava, onda dostavljate cjelokupnu dokumentaciju nabave, od poziva na dostavu ponude do ponuda, evaluacijskih zapisnika, odluka o odabiru, ugovora, jamstava i sveg ostalog što je proizašlo iz provedenog postupka nabave. Što se tiče tečajnih razlika, prije svega troškovi se u ZNS-ovima potražuju u kunama. Za preračunavanje troška iz strane valute u kune se koristi srednji tečaj HNB-a na 6 decimala, a fluktuacije tečaja nisu prihvatljivi trošak po projektu.
Pogreške koje se javljaju su primjerice nepotpuno dostavljena dokumentacija, neusklađenost iznosa potraživanih troškova s iznosima u popratnoj dokumentaciji, gdje se jednostavno i neispravno prepiše iznos računa, pa se troškovi potražuju pod krivom stavkom, računi se izrađuju na način koji nije usklađen s važećim nacionalnim zakonima i to možemo problematizirati, ili ukoliko troškove koje potražujete niste prethodno najavili, to jest uveli kroz izmjene manjeg ili većeg značaja, što može predstavljati problem i tako dalje. Sada dolazimo do knjigovodstvenog praćenja projekta i financijskih provjera. Troškovi koji se odnose na provedbu projekta moraju biti jasno razgraničeni od ostalih troškova korisnika koji nastaju u redovnom poslovanju. Dakle, najjednostavnije putem posebnih šifri projekta, mjesta troška organizacijske jedinice, posebne analitike konta, članak 18. općih uvjeta to spominje. Predmet kontrole tijekom provjere na licu mjesta će biti uvid u originalnu dokumentaciju, među ostalim i evidenciji iz računovodstvenog sustava koji korisnik koristi za potrebe poslovanja, glavna knjiga, analitičke evidencije, dnevnice knjiženja, evidencije dugotrajne imovine. Izmjene ugovora, ukoliko se značajno mijenjaju postojeće ili uvode nove aktivnosti, su opravdane u sljedećim slučajevima. Dakle, sad smo završili dio vezan uz izvještavanje i prelazimo na izmjene ugovora. Ono što je ključno da vam ostane zapamćeno su nužnost i nepredvidivost. Dakle, u slučaju značajnih mijenjanja postojećih ili uvođenja novih aktivnosti, bitno je da su te izmjene nužne za uredno izvršenje ugovora, te da su nepredvidive u odnosu na trenutak predaje projektne prijave. Naravno, ne moram posebno naglašavati kako u slučaju izmjena navedene izmjene ne smiju rezultirati većim prihvatljivim troškovima u odnosu na troškove koji su definirani ugovorom o dodjeli bespovratnih sredstava. Što se tiče vrsta izmjena ugovora, razlikujemo manje i veće izmjene. Ključna razlika između manjih i većih izmjena proceduralno je to što se kod manjih ne potpisuje dodatak ugovoru, a kod većih se potpisuje dodatak ugovoru koji potom cirkulira kao i prilikom potpisivanja ugovora o dodjeli bespovratnih sredstava. Manje izmjene su prvenstveno nekakve manje administrativne promjene, primjerice promjena IBAN-a, adrese, naziva kontakta korisnika i manja preraspodjela sredstava, odnosno preraspodjela koja uključuje odstupanje do 20% projektnog elementa. Unutar istog elementa nema ograničenja po tom pitanju, dok je kod većih izmjena prvenstveno slučaj o tim većim preraspodjelima, dakle govorimo o preraspodjelama između proračunskih elemenata, točnije aktivnosti veće od 20%, tu je vrlo bitno napraviti razliku, ne govorimo o proračunskim stavkama unutar elementa, to jest aktivnosti, već o kompletnim elementima, to jest aktivnosti, onim krovnim dijelovima proračuna. Uz navedene preraspodjele veće od 20%, najčešći predmet veće izmjene je produljenje razdoblja provedbe projekta, koje je također potrebno dokazati u smislu nužnosti i nepredvidivosti. U slučaju isto tako promjene uvjeta vlasništva morat ćemo sklapati dodatke ugovora. Kod manjih izmjena korisnik obavijest šalje bez odgode, već smo spomenuli najkasnije sa dostavom izvještaja u kojem se potražuju troškovi u slučaju preraspodjela. Šalje se dakle i manje i veće naravno putem e-fondova, a u slučaju da su potrebne nekakve dodatne informacije, HAMAG Bicro od vas ih može isto tako tražiti kako bi jasnije opravdao izmjene ugovora. Česte su nam situacije izmjene osoblja i posljedično izmjene eventualne plaća. Kada govorimo o izmjeni osoblja na projektu, odmah naglašavamo kako se jedinična cijena sata rada ne može mijenjati tijekom provedbe projekta.
Vi možete preraspodjeljivati sate na projektu između različitih osoba, ali cijena sata rada se ne može mijenjati. U slučaju, a to se naravno može javiti i u slučaju otkaza, u slučaju dugotrajnih bolovanja, u slučaju trudnoća i slično, da se pojedini članovi projektnog tima trebaju zamijeniti, da na njihovo mjesto trebaju doći drugi članovi. Uvijek ćemo gledati je li ta nova osoba istog platnog razreda, da li ima odgovarajuće kompetencije kao i prvotno predviđena osoba i da li dolazi na isto radno mjesto. Pa vam svakako sugeriram kako bi mi i vi izbjegli glavobolje u ovakvim slučajevima, da provjerite da li nova osoba zadovoljava navedene uvjete. Pokazatelji su isto jedan bitni segment projekta koji se ponekad zanemaruje, a vi ste upravo temeljem pokazatelja i dobili određeni broj bodova prilikom bodovanja vaše projektne prijave i bitno je da ih i ostvarite. Ostvarenje pokazatelja dokazujete i tijekom razdoblja provedbe, ali i nakon razdoblja provedbe, najkasnije sa rokom za ispunjenje pojedinog pokazatelja, uz ZNS-ove već spomenute i kasnije uz izvješća nakon provedbe projekta dostavljaju se pripadajući dokazi za ostvarenje pokazatelja. U slučaju neispunjenja pokazatelja mogu se javiti i nepravilnosti, to jest financijske korekcije. Tokom provedbe ovih projekata, to jest najčešće nakon provedbe, može se izvršiti provjera na licu mjesta, gdje će djelatnici HAMAG BICRO-a, u pravilu osoba koja je vaš voditelj projekta te financijski stručnjak, izaći na teren, utvrditi je li sve ono što je dostavljeno u kopiji zaista i u originalu na terenu, jesu li sve isporučevine tamo, robe, usluge, poštuju li se pravila vidljivosti, poštuje li se ispravno knjigovodstveno praćenje i sl. Dakle, sve ono što nije moguće utvrditi prilikom desk checka se utvrđuje na terenu. Nije nužno kako ćemo za sve projekte izaći na teren, ali ipak možete očekivati terensku provjeru. Razlikujemo unaprijed planirane provjere o kojima sam malo prije i pričao, te ad hoc provjere. Ad hoc provjere su u pravilu provjere koje se vrše uslijed nekakvih problema ili sumnji na nepravilnosti. Ako se sumnja čak i na prijevaru, onda se na teren može izaći i bez najave i te ad hoc provjere imaju specifičnu svrhu. Naravno, iako je možda sve glatko prošlo u sklopu izvještaja i provjere na licu mjesta mogu rezultirati nepravilnostima, zato ih poprilično ozbiljno shvatite. Osigurajte prisutnost projektnog tima na provjeri, osigurajte prisutnost vašeg knjigovodstva, računovođe, voditelja projekta, svih bitnih osoba involviranih u projekt kako bi što lakše premostili određene nejasnoće ili probleme. Isto tako, nemojte zanemariti pravila vidljivosti, spomenut ću ih i na idućim slajdovima kako si i tu ne bi stvorili probleme pa i potencijalne nepravilnosti. Kada govorimo o pravilima vidljivosti, odnosno obvezama korisnika vezanim uz informiranje i vidljivost, bitno je istaknuti da je tu Europska unija poprilično osjetljiva i bitno je da kao korisnik istaknete da se projekt koji se provodi u sklopu ovog operativnog programa sufinancira iz europskih fondova, konkretnije iz Europskog fonda za regionalni razvoj. Sva ova pravila vidljivosti definirana su knjižicom koju vidite na ovom slajdu i koju lako možete preuzeti sa stranice strukturni fondovi u kojoj su opisana sva najvažnija pravila koja morate ispoštivati kao korisnik. Ovo su osnovni elementi vidljivosti koje zatim unosite na, bilo da su to naljepnice, bilo na web stranicu, brošure i sl. Najčešći komunikacijski alati putem kojih komunicirate činjenicu kako je projekt financiran iz EU fondova su internetska stranica, plakat, naljepnice, priopćenja, konferencije za medije. Što god od ovog organizirate ili imate, bitno je na navedenim stvarima istaknuti činjenicu da je projekt sufinanciran iz EU fondova. Ovo su osnovne informacije i osnovni elementi vidljivosti koje treba sadržavati internetska stranica. Evo mali šalabahter za vas kako ne bi morali
konstantno konzultirati već spomenutu knjižicu. Dakle, odmah po potpisu ugovora bi vi već trebali navedene informacije istaknuti na vašoj web stranici. Ukoliko baš samu web stranicu financirate iz projekta, onda se osnovni elementi vidljivosti trebaju nalaziti na naslovnoj stranici, te kasnije dio njih biti kopiran na svakoj podstranici. Ukoliko izrađujete naljepnice za opremu, ovo je primjer takve naljepnice, ona ne smije biti ni premala, ne smije niti biti sakrivena u odnosu na poziciju opreme, to jest robe. Ukoliko imate priopćenje ili konferencije za medije, i za svaku od takvih situacija opisana procedura isticanja oznaka vidljivosti. Za kraj, uvijek je naš savjet da prije potpisa pročitate cijeli ugovor, većina odgovora se nalazi u samom ugovoru. Napravite plan s rokovima, vodite računa o vašem cash flow, o vašim plaćanjima kako si ne bi ugrozili likvidnost. Bilo kakva pitanja komunicirajte s vašim voditeljem projekta, vodite računa o nabavama, nabave su najčešći izvor nepravilnosti. Uredno i redovno sortirajte i čuvajte dokumentaciju vezanu uz projekt, ispravno i računovodstveno vodite, identificirajte rizike koje vam se eventualno mogu javiti, probajte ih minimalizirati, prevenirati, ispravno upravljajte njima, pogotovo u ovim specifičnim vremenima COVID krize i otežanog poslovanja. Evo, to bi bilo više manje to što se tiče ove provedbene radionice. Zaista vam želimo svima uspješnu provedbu projekta, stojimo vam na raspolaganju, putem maila ćete dobiti i mail adresu na koju možete postavljati dodatna pitanja vezana uz ovo, svakom od vas će biti dodijeljeni i voditelj projekta i evo zaista vam želimo puno sreće tokom provedbe.